još jedna priča koja se prepričavala i kod nas, te postoji vrlo velika šansa da ste ju već čuli. Govori o mladiću koji se jedne večeri vraćao kući, kada je na jednom manje prometnom dijelu ceste ugledao zgodnu, mladu autostopericu. Stao je i ponudio joj da ju povede do obližnjeg grada, a ona je naravno pristala. Ugodno su si popričali i skratili si vrijeme, te ubrzo stigli do grada, gdje ju je mladić i ostavio. No uskoro je primijetio da joj je u automobilu ostao šal. Budući je iz razgovora saznao samo da je iz jednog malenog sela u blizini, odlučio joj je drugi dan vratiti šal i možda iskamčiti nekakav spoj, pokvarenjak jedan mali. Obišao je nekoliko kuća, ali bez uspjeha. Već je lagano gubio nadu, kad su mu vrata otvorili stariji muškarac i žena, koji su odmah duboko uzdahnuli i uzeli mu šal iz ruke. Ispričali su mu da je to uistinu šal njihove kćeri, ali da je ona poginula prije 10 godina upravo na tom dijelu ceste gdje ju je mladić pokupio, na jučerašnji dan, i da im svake godine u ovo vrijeme neki mladić donese taj isti šal.